Gledajte, ministar Primorac i ova Vlada stvari puštaju niz vodu i na to upozoravamo već neko vrijeme. Upozoravali smo, mi smo imali prošli tjedan rasprava izvršenje proračuna za prethodnu godinu, dakle za 2023. godinu. I tad smo upozoravali zapravo da ta inflacija puni proračun Republike Hrvatske. Dakle, inflacija puni proračun Republike Hrvatske jer građani jednostavno osnovne proizvode moraju kupovati. Jednako tako ste svjedoci svi vi tu i svi mi koliko su cijene porasle u trgovini. A taj porast cijena u trgovini zapravo utječe, inflaciju ne osjete svi isto. Inflaciju najviše osjete one koji imaju najmanje, oni koji su najugroženiji, dakle umirovljenici i najugroženije skupine. I ova inflacija vam dovodi do toga da bogati će postati još bogatiji, a siromašni još siromašniji. A ono što naša Vlada zajedno sa premijerom i sa resornim ministrom stvari puštaju niz vodu. Mi na to upozoravamo, o tome govorimo, no međutim to je kao da govorite o vjetar, nažalost.